Dobar večer, dobrodošli na 328. Matičin četvrtak. Večeras će nam se predstaviti umjetnička škola, naša velikogorička umjetnička škola Franje Lučića. A o tome će nam govoriti ravnatelj te škole, gospodin Borut Vidošević, profesor. Nastupit će učenici škole uz klavirsku suradnju nastavnika More Mamić i Krešimira Starčevića. O ulozi umjetničke škole Franje Lučića u kulturnom životu našeg grada Velike Gorice te značenje umjetničkog obrazovanja danas govorit će nam gospodin ravnatelj, ali bit će riječi o povijesti ustanove, glazbenom, plesnom obrazovanju, posebnosti programa za zanimanje scenski plesač, zatim o samome Franji Lučiću po kome je škola dobila ime, kao i o projektima, u javnoj djelatnosti i suradnjama u kojima je naša škola prepoznatljiva ne samo u gradu. Dakle, škola i njezin ravnatelj za školsku su godinu 2023-2024 kao iznimno priznanje struke primili nagradu Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga kao najuspješnija škola članica i najuspješniji ravnatelj. Dakle, ovo će predavanje biti zaista prigoda da se pobliže upozna jedna od najvažnijih umjetničko-obrazovnih, a i kulturnih ustanova suvremenog grada Velike Gorice, a ujedno večeras otvaramo jedan prostor za razmišljanje o tome kako škola, grad i lokalne kulturne ustanove mogu zajedno očuvati kontinuitet i stvarati nove oblike javnog umjetničkog života u onim godinama koje su pred nama, dakle godinama koje dolaze. Gospodine Vidošević, Hvala vam lijepo, gospođo Plešinger. Dobro vam večer. Evo, ja sam pripremio vrstu izlaganja o školi i o njezinim aktivnostima i pripremili smo jedan muzički program, isto tako nešto i video. Dakle, poštovana predsjednice, Ogranka Matice Hrvatske u Velikoj Gorici, poštovane članice i članovi Matice Hrvatske, poštovane dame i gospodo, dragi gosti, srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem na pozivu da večeras predstavim umjetničku školu Franje Lučića. Držim da je ovaj susret i prirodan i važan. Prirodan je zato što umjetnička škola, ako doista živi svoj smisao, ne pripada samo vlastitim učionicama, rasporedu sati i administrativnom okviru, nego i gradu u kojem djeluje. Važan je zato što se u ovakvim prigodama može zastati i pokušati mirno i jasno reći što jedna ustanova jest, kako je nastajala i zašto je važna. Večeras zato ne bih želio govoriti samo prigodno, niti samo informativno. Ne bih želio iznijeti tek niz podataka o godinama, programima, broju učenika i javnim nastupima. Sve je to važno i sve će večeras doći na svoje mjesto, ali bez jedne prethodne misli ti podaci ostaju nedovoljni. Pokušat ću zato odgovoriti na nekoliko jednostavnih pitanja. Što je umjetnička škola Franje Lučića, kako je nastajala, što danas jest i zašto je važna ne samo svojim učenicima i njihovim obiteljima, nego i Velikoj Gorici kao zajednici. Kad se govori o umjetničkom obrazovanju, i danas se prečesto govori o njemu kao o dodatku, kao nečemu lijepom, korisnom i poželjnom, ali ipak sporednom. Kao nečemu što je dobro imati, ali bez čega bi se navodno ipak moglo. Ja osobno mislim da je to pogrešno pogled. Umjetnost, naime, nije ukras života. Ona je jedan od načina na koji čovjek pokušava razumjeti sebe i svijet. Ako to vrijedi za umjetnost, onda vrijedi i za umjetničko obrazovanje. Ono, naime, nije samo poduka u vještini. Ono je oblik odgoja, oblik rada na sebi i oblik spoznaje. U našim umjetničkim školama djeca i mladi ljudi ne susreću se samo s notnim tekstom, instrumentom, glasom, pokretom ili pozornicom. Oni se svakodnevno susreću i sa svojim granicama, sa granicama vlastite koncentracije, vlastite marljivosti, strpljenja, samostalnosti i vlastite odgovornosti. Uče da bez rada nema izraza. Uče da bez ponavljanja nema slobode. Uče da ozbiljnost nije suprotnost radosti, nego njezin preduvjet. Uče da je talent važan, ali da sam po sebi nije dovoljan. Uče i nešto još važnije, da je prava sloboda umjetnosti moguća tek onda kada čovjek prihvati mjeru, red i disciplinu. U glazbi i plesu to se vidi osobito jasno. Tu se ne može ostati po strani. Tko ulazi u takvu nastavu, mora sudjelovati cijelim sobom, sluhom, tijelom, pažnjom, mišlju, osjećajem i odgovornošću.
Zato umjetničko obrazovanje ima snažan formativni učinak i na one koji će možda jednoga dana postati profesionalni umjetnici, ali i na one koji to neće. I umjetnička škola ne postoji samo da bi proizvela buduće glazbenike, plesače ili pedagoge. Ona postoji zato da bi velik broj mladih ljudi kroz ozbiljan rad stekao iskustvo mjere, ustrajnosti, javne odgovornosti i kulture slušanja i gledanja. To je osobito važno danas kada se mnogo toga želi brzo, lako i bez duljega napora. Umjetničko obrazovanje uči mladu osobu da ne može preskočiti proces. Ne može se preskočiti tehniku, ne može se preskočiti svakodnevni rad, ne može se preskočiti vrijeme. Može se samo prolaziti kroz to. I upravo u tome leži jedna od njegovih odgojnih vrijednosti. Zato mi se čini važnim odmah na početku reći da umjetničke škole nisu luksuz. One su potreba zajednice koja želi svojoj djeci i mladima otvoriti prostor ozbiljnog, zahtjevnog i smislenog rasta. To nije retorička figura, to je iskustvena činjenica. Tko je ikada pratio dijete ili mladog čovjeka kroz godine glazbenog ili plesnog školovanja, zna da se tu ne oblikuju samo vještine, nego i karakter. Tek kada to kažemo, može se prijeći na našu školu i na pitanje što ona danas jest. Umjetnička škola Franje Lučića nije mala ustanova na rubu obrazovnog sustava. Prema našem kurikulumu za školsku godinu 25. i 26. ona danas ostvaruje glazbenu umjetnost na 2 i plesnu umjetnost na 3 razine. Glazbeni dio obuhvaća osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje, dok plesni dio obuhvaća pripremni razred za osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje. U istoj školskoj godini škola ima 308 učenika osnovne glazbene škole, 67 učenika osnovne plesne škole, 71 srednje glazbene škole i 48 učenika srednje plesne škole, što daje ukupno 494 učenika u 45 odjeljenja. Kad se to izgovori ovako naglas, postaje jasno da govorimo o ustanovi većeg opsega i ozbiljnoj odgovornosti. To nije samo broj, to znači stotine individualnih sati, skupnu nastavu, repeticije, ansamble, produkcije, ispite, koncerte, predstave, suradnje, roditeljske dolaske i odlaske, pripreme, nervozu, odricanje i rad. To znači i više desetaka nastavnika koji taj sustav svakodnevno nose. Drugim riječima, to znači da škola nije tek obrazovna usluga, nego složen kulturno-obrazovni organizam grada. Upravo zbog toga, kada govorimo o umjetničkoj školi Franje Lučića, ne govorimo samo o jednoj školi među drugima. Govorimo o ustanovi koja već desetljećima sudjeluje u oblikovanju kulturnog identiteta Velike Gorice. U nastavku ću zato pokušati prikazati 3 stvari. Najprije kako je ta škola nastala i rasla. Zatim, po čemu je posebna danas, osobito u spoju glazbenog i plesnog obrazovanja. I napokon, zašto se o njoj ne može govoriti samo kao o nastavnoj ustanovi, nego i kao jednom od važnih nositelja javnog kulturnog života našeg grada. Ja bih sada najavio naš prvi glazbeni blok. On je zamišljen tako da počinje od naših najmlađih učenika. Međutim, morali smo ga malo modificirati s obzirom na to da jedna od naših starijih učenica, koja je još malo pa će biti na završetku srednjeg obrazovanja, se ne osjeća dobro, bolesna je i molila me da nastupi odmah pri početku kako bi mogla što prije otići kući. Neće biti prva na redu, ali će biti treća na redu, a vjerujem da će izdržati tih 2-3 minute koliko je još potrebno. Pa bih ja najavio ovako. Prvo, našu Brunu Perković, mladu violončelisticu, učenicu 2. razreda osnovne škole, koja će odsvirati etidu Levona Grigorija. Njezina nastavnica je Teja Karčević-Labata, profesorica.
Zitari, učenica prvog razreda osnovne škole. Izvršit će kompoziciju Bianco Fiore Cesare Amelia. Nastavnik je profesor Igor Koš. I na koncu posljednje ovog bloka će nastupiti Helena Katarević, naša učenica 3. razreda srednje škole, uz pratnju profesora Krešimira Stačevića izvestit ćemo Mozartov koncert za rog i orkestar u S-duru, prvi stavak.
možda je baš dobro ispalo da je igrom slučaja Helena nastupila sad u ovom prvom bloku nakon dvoje mladih, tek početnika, odnosno drugog razreda osnovne škole, jer taj prvi blok je inače bio zamišljan tako da pokaže prve javne korake, prve male, ali važne pobjede nad tremom i nesigurnošću. A evo smo sada vidjeli jednu učenicu koja je blizu kraja svog obrazovanja, kod nas još ne na samome kraju, uspješnu učenicu, nositeljicu nekoliko nagrada, tako da se vidi i razlika koja postoji između jednog učenika takvog stupnja školovanja i onih početnika koji lijepo i dobro izvode, ali su tek na početku. Dobro, dakle da se vratimo temi. Povijest umjetničke škole Franje Lučića dobro pokazuje da takve ustanove ne nastaju odjednom. One ne nastaju jednom odlukom, jednim potpisom, nego nastaju dugim radom, postupnim rastom i spremnošću sredine da prepozna vrijednost nečega što se tek oblikuje. Početci ozbiljnijeg glazbenog obrazovanja u našem gradu vezani su uz Narodno sveučilište, nekada Narodno sveučilište Juraj Kokot, ako se pojavio neko bi se toga još sjećao. Sustavni i tečajni oblik glazbene poduke odvijaju se već od školske godine 69. na 70. A prvi sačuvani pisani tragovi rada, tada još neverificirane škole, sežu u školsku godinu 70. i 71. kada su 3 nastavnika radila s 21 učenikom na 3 odjelima za harmoniku, gitaru i klavir. 73. pritom je prijelomna godina jer tada dolazi verifikacija škole i započinje stabilniji službeno potvrđen razvoj glazbenog obrazovanja u Velikoj Gorici. Nakon toga slijedi nekoliko točaka bez kojih se današnja škola ne može razumjeti. 89. na 100. obljetnicu rođenja Franje plemenitog Lučića škola dobiva njegovo ime. Godine 93. dobiva prostor u ulici Slavka Kolara 39 gdje djeluje i danas. 99. odvaja se od Pučkog otvorenog učilišta, a od rujna 2000. djeluje kao samostalna ustanova. Godine 2002. osniva se srednja glazbena škola i osnovno obrazovanje proširuje se na ples. Tada škola dobiva i današnje ime, znači umjetnička škola Franje Lučića, do tada je bila osnovna glazbena škola Franje Lučića. U jesen 2006. proširuje se program srednjoškolskog obrazovanja i na suvremeni ples. Ima Velika Gorica, dobiva ustanovu koja više nije samo glazbena škola s dodatnim programom, nego razgranata umjetnička škola u punom smislu te riječi. Takvu povijest ne treba međutim pripovijedati kao skupanu kronologiju. Ona je važna zato što pokazuje da su za današnje škole desetljeća strpljivog rada, širine pogleda i sposobnosti da se prepozna što jednoj sredini nedostaje. Od 3 odjela i 3 nastavnika do ustanova od gotovo 500 učenika ne dolazi se slučajno. Do toga se dolazi samo onda kada postoji kontinuitet rada, kada postoji podrška sredine i kada postoje ljudi koji vide dalje od neposrednih poteškoća. Današnja struktura škole to nam pokazuje. U osnovnoj glazbenoj školi izvodi se nastava iz klavira, harmonike, violine, violončela, gitare, tambura, flaute, klarineta, kontrabasa, saksofona, oboje, trombona, trube i roga. To nije uski program, nego široki instrumentalni raspon. U srednjoj glazbenoj školi nalazimo profile glazbenika, pjevača, gitarista, harmonikaša, klavirista, violinista, flautista, klarinetista, saksofonista, kornista, trubača, tamburaša, trombonista, violončelista i teorijskog smjera. Plesni dio škole, kao što sam već spomenuo, obuhvaća predškolsko pripremno obrazovanje, osnovnu školu suvremenog plesa i srednjoškolski program za zanimanje scenski plesač. Ovo je važno izgovoriti upravo ovako, jer tek tada postaje jasno o kakvom je opsegu i kakvoj vrsti ustanove kod nas je riječ. Kada se tim podacima doda i stabilan broj učenika kroz više posljednjih kurikuluma između 485 i 510 učenika, postaje jasno da ova škola nije povremeno uspješna ustanova, nego stabilan obrazovni sustav. To vrijedi i za glazbeni i za plesni dio. I tu treba naglasiti još nešto. Stabilnost sama po sebi nije mala stvar. U javnom prostoru mnogo se govori o pojedinačnim uspjesima, natjecanjima, medaljama i nagradama. Sve je to dobro i vrijedno. Ali prije svega treba znati izgraditi ustanovu koja iz godine u godinu može nositi ozbiljan opseg rada. Upravo je to jedan od tihih, ali i najvažnijih pokazatelja kvalitete. Vrijedi ovdje spomenuti da stabilnost škole nije jednokratna stvar. Naših zadnjih nekoliko godina pokazuje opseg od 506 učenika 21. na 22. pa sve do 494 učenika ove školske godine. To znači da ne govorimo o slučajnom rastu koji je posegnut pa je nestao, nego o kontinuirano visokoj razini rada tijekom višeškolskih godina.
Kada ustanova kroz tako dugo razdoblje održava broj od približno 500 učenika, tada je riječ o stabilnoj obrazovnoj činjenici, a ne o nekom povremenom rezultatu. I broj od 45 obrazovnih odjeljenja također vrijedi čuti kao neku mjeru škole. To znači da se iza jedne službene adrese krije složena svakodnevna organizacija. U umjetničkoj školi broj odjeljenja ne znači samo raspored razrednih zajednica, nego i slojevitu mrežu individualne nastave, skupnih predmeta, korepeticija, teorijskih sadržaja, ansambala i scenskih proba. Drugim riječima, riječ je o ustanovi koja po organizacijskom i pedagoškom zahtjevu nipošto nije mala. Proteklih 50 godina njezini su učenici i nastavnici osvojili više od 400 nagrada, diploma i priznanja u gotovo svim disciplinama koje škola danas podučava. U tom se kontekstu može smjestiti jedno novije strukovno priznanje koje je predsjednica spomenula, riječ je o nagradi koju dodjeljuje Hrvatsko društvo glazbenih i plesnih pedagoga. To je krovna strukovna udruga glazbenog i plesnog obrazovanja u Hrvatskoj. Ta je činjenica važna zato što jasno određuje rang i značenje tog priznanja. To nije lokalna pohvala, nije medijska simpatija, niti prigodna svečarska gesta. To je priznanje koje dolazi iz same struke od ljudi koji znaju što znači graditi i održavati glazbenu i plesnu školu na ozbiljnoj razini. Kada je umjetnička škola Franje Lučića dobila nagradu za najuspješniju školu članicu za školsku godinu 2023-2024, to pak ne treba isticati kao povod za samohvalu. Takve nagrade same po sebi ne mogu biti cilj rada, ali ih ne treba ni prešutiti. One su važan pokazatelj da ono što se u školi desetljećima gradi prepoznato i izvan lokalne sredine, na razini strukovne zajednice koja okuplja glazbene i plesne pedagoge cijele Hrvatske. To je važan znak da ono što škola radi ima i unutarnju kvalitetu i vanjsku potvrdu. No, ni tu ne treba stati. Ako bi se škola svela samo na instituciju koja dobro funkcionira, koja ima mnogo učenika i koja je dobila važno priznanje, slika bi i dalje bila nepotpuna. Jer ovdje nije riječ samo o opsegu i organizaciji, nego i o identitetu. A identitet ove škole ne proizlazi samo iz broja odjela, nego i iz imena koje nosi i iz načina na koji to ime razumije. Prije nego prijeđem na to, slijedi drugi glazbeni blok. U njemu se već jasnije vidi prijelaz prema starijim učenicima, prema zrelijem radu i prema složenijem muziciranju. Dio tog glazbenog bloka smo morali malo promijeniti. Ali u tom prijelazu se dobro vidi jedna od glavnih odlika naše škole, a to je kontinuitet. Nitko ovdje ne dolazi do zrelijeg izraza preko noći. On se gradi korak po korak i godinu po godinu. Dakle, kao prvo, tu bi nam nastupio mladi oboist Denonis Međugorac, učenik 6. razreda osnovne škole, čiji je nastavnik profesor Marko Požgaj, a pratit će ga opet profesor Krešimir Starčević, izvršitelj Andreja Campus za Haute de Bergère.
Sljedeće će nam nastupiti Ana Šantek, drugog razreda srednje škole, djelatnica i ispraviti profesor Ostačević. Izvestit će Ariju Bastiene iz opere Bastiene i Bastiena i Gejetsta u Die Weide, Aufgegangen u 18. Konačno popularnu napitnicu iz opere La Traviata izvestit će nam kvartet učenika Dorijan Likan-Kelentrić violina, Pavla Šego violina, Tomislav Stanešić na harmonici i Tin Likan-Kelentrić na klaviru. Zaključno, pardon. Harmonica je Teja Krčević-Rabadan.
evo da vratim malo pozornicu sebi nakon ovih naših mladih umjetnika, pa da krenemo. Nešto o imenu škole. Ako škola nosi nečije ime, pošteno je zapitati se nosi li ga samo formalno ili ga doista na neki način i razumije. U slučaju umjetničke škole Franje Lučića to pitanje nije sporno. Franjo plemeniti Lučić pripada važnim imenima hrvatske glazbe prve polovice 20. stoljeća, rođen je 31. ili 30. To zapravo nitko ne zna, čini mi se, ožujka 889. godine u Kučama, kraj Velike Gorice. Bio je skladatelj, orguljaš, pedagog, glazbeni pisac i turopoljski župan. U njegovoj se osobi na zanimljiv način susreću visoka glazbena kultura, pedagoški rad, javna odgovornost i zavičajna ukorijenjenost. Upravo zato on za ovu školu nije samo povijesna figura iz lokalnog kalendara sjećanja. On je most između mjesta, baštine i ozbiljne umjetničke ambicije. Važno je i to da se o Lučiću govori točno. U javnom govoru lako se sklizne u preuveličavanje, osobito kada je riječ o osobama koje imaju i lokalni simbolički značaj. Mislim da tome ovdje ne treba imati mjesta. Lučićevu važnost ne treba graditi na pretjerivanju. Dovoljno je ono što jeste. Bio je jedan od istaknutih hrvatskih skladatelja svojega vremena, pedagog i glazbeni teoretičar, čovjek čiji opus povezuje tradiciju, kontrapunktsku kulturu, duhovnu glazbu i odjeke turopoljskog melosa. Njegovo je djelovanje dovoljno bogato da samo po sebi opravda mjesto koje ima u kulturnoj memoriji ovoga kraja. No ovdje je važno još nešto. Kada naša škola nosi ime Franje plemenitog Lučića, onda time zapravo prihvaća i određenu obvezu. Obvezu da vlastitu lokalnu baštinu ne svede ni na svečanu parolu, ni na folklorni dekor, ni na povremenu obljetničku dužnost. I baš se tu vidi jedna od boljih strana naše škole. Ona njegovo ime nije ostavila samo u zaglavlju dokumenata i na ploči na ploči. Jedan od najboljih primjera na koji škola to doista čini bio je projekt Lučić 50, nastao povodom 50. obljetnice škole. Taj je projekt iznimno važan jer sabira nekoliko temeljnih osobina škole u jednom jedinom događaju. Najprije riječ je o projektu koji polazi od baštine. Zatim riječ je o projektu koji spaja glazbeni i plesni odjel. Nadalje riječ je o projektu u kojem učenici nisu samo izvođači, nego su i autori. I napokon riječ je o projektu koji pokazuje da jedna škola vlastito ime može tumačiti stvaralački, a ne samo ceremonijalno. Lučić 50 bio je zamišljen kao glazbeno-scenski omaž Franji plemenitom Lučiću, ali ne kao svečana retrospektiva, ne kao puko prisjećanje i ne kao niz prigodnih izvedbi. U središtu projekta bio je upravo stvaralački odgovor učenika i nastavnika škole. Naime, učenici srednje glazbene škole skladali su nova djela nadahnuta Lučićevim pjesmama, a učenici plesnog odjela ta su djela pretočili u scenski pokret. Time je baština prestala biti samo predmet sjećanja i postala materijal novog umjetničkog života. Po mome sudu, to je možda i najvrijedniji mogući oblik poštovanja prema imenu koje škola nosi. Vrijedi ovdje biti nešto konkretno. Glazbena partitura predstava bila je sastavljena kao kolaž novih skladbi inspiriranih Lučićevim djelima. Autori tih skladbi bili su učenici srednje glazbene škole Tin Likan Kelentrić, malo prije ste ga čuli, Mihael Jaroš, Andro Zidar i Nikola Čunčić uz mentorsko vodstvo Ane Šedlobauer i Marka Bertića. Kao tematski materijal korištene su Lučićeve pjesme Spi Jalšina ili Jalšina, Djevojačka tuga, Na okancu i Tkeš si fletno. U projekt je bio uključen i stavak Kirije iz Lučićeve mise Jubilatis. Plesni odgovor oblikovala je Jasna Čižmek-Tarbuk, a izvodile su ga učenice srednje plesne škole. Kada se sve to uzme zajedno, postaje jasno da nije riječ o simboličkoj obljetničkoj gesti, nego o ozbiljno promišljenom umjetničko-pedagoškom projektu. Zašto je to važno za ove večerašnje izlaganje? Zato što se na tom primjeru najbolje vidi da naša škola nije ustanova koja baštinu samo čuva, nego je pokušava i tumačiti. A između ta dva glagola postoji velika razlika. Čuvati baštinu može i arhiv. Tumačiti je može samo živa ustanova. Škola to čini upravo onda kada od tradicije ne pravi mrtvi eksponat, nego izazov za novu glazbu, novi pokret i novi susret s publikom. Tu je i jedan dublji svoj. Lučić 50 pokazuje da škola ne razdvaja glazbu, ples, povijest i suvremenost u nepovezane ladice. Škola, barem u svojim najboljim trenucima, djeluje kao mjesto gdje se te sastavnice mogu susresti. Tu se i vidi posebnost ustanova koja u sebi nosi dvije umjetničke discipline. U nekim sredinama glazba i ples mogu stajati jedni pokraj drugih, ali se stvarno ne dodiruju. Ovdje se, barem u tom projektu, doista su se susreli. Na tom se mjestu može načiniti i prijelaz prema plesnom dijelu škole, jer ako postoji jedan projekt koji najjasnije pokazuje da ples u ovoj školi nije ukrasna nadogradnja glazbenoj nastavi, onda je to upravo Lučić 50.
Ali prije toga vrijedi još zadržati jednu misao. Škola koja uspije iz vlastite baštine izvesti novo umjetničko djelo pokazuje da ima unutarnju kulturnu svijest. Ona tada više nije samo mjesto nastave, ona postaje mjesto kulturne interpretacije. Budući da večeras zbog prostora ne možemo imati živu plesnu izvedbu, sljedeći videoblog neka posluži kao dokaz onoga o čemu govorim kada govorimo o plesnom odjelu, njegovoj scenskoj zrelosti i njegovu stvarnom umjetničkom dosegu. Taj videoblog sastavljen je od dvije plesne točke iz nedavne plesne predstave vezano uz dan škole. Ne treba ga gledati tek kao tehničku zamjenu za plesni nastup, nego kao sažeti prikaz razine rada, discipline, pokreta i širine izraza koje je škola kroz svoj plesni odjel izgradila.
najprirodnije je nastaviti upravo onda gdje se najjasnije vidi posebnost škole u njezinoj dvostruke umjetničkoj. Kada govorimo o glazbenom dijelu škole, lako je skliznuti u puko nabrajanje instrumenta, podjele, usmjerenja i uspjeha. Sve je to točno, ali ne pogađa bit. Bit glazbenog obrazovanja leži u dvostrukosti rada. S jedne strane učenik ostaje sam pred vlastitim zadatkom, pred tonom, pred ritmom, tehnikom, dahom, intonacijom, notnim tekstom, vlastitim slabostima i mogućnostima. S druge strane, vrlo brzo uči da glazba nikada nije samo privatna stvar. Ona traži slušanje drugih, zajedničku disciplinu, odnos prema korepetitoru, ansamblu, publici i prostoru u kojem se izvodi. Upravo zato javni nastup u glazbenoj školi nije usputna dekoracija. On je sastavni dio odgojno-obrazovnog procesa. Kurikulumi naši to vrlo jasno potvrđuju. To su zajednički koncerti glazbenih odjela, odjelne produkcije, koncerti kandidata za natjecanja, božićni koncerti solista i ansambala, završni koncerti, večeri pjevača u muzeju, Halloween, baku za rođendan, različite komorne večeri i drugi specifični programski formati. Kada škola nešto slično radi iz godine u godinu, tada je jasno da nije riječ o povremenim svečanostima, nego sustavu u kojem se učenik odgaja za javnost i za odgovornost prema radu koji toj javnosti donosi. I tu vrijedi možda uočiti još jednu stvar. Glazbena škola ne oblikuje samo izvođače, ona oblikuje i publiku. Svaki zajednički koncert, svaki razredni ili odjelni nastup, svaka komorna večer i svaka javna produkcija stvaraju u gradu naviku slušanja. To je tiha, ali velika kulturna činjenica. Grad koji godinama ima takve programe nije isti grad kao neko ih nema. Umjetnička škola u tom smislu ne obrazuje samo svoje učenike, nego i kulturnu osjetljivost sredine. Plesni dio škole traži barem jednako jasan i konkretan naglasak. U javnosti se plesno obrazovanje još uvijek često slabije razumije od glazbenoga, kao da je riječ o nečemu sporednom ili dodatnom. U slučaju naše škole upravo je suprotno. Ples nije dodatak glazbenoj školi. On je jedna od glavnih posebnosti cijele naše ustanove. Kao što sam već spomenuo, plesni odjel počeo je s radom u školskoj godini 2002. i 2003. a od 2006. srednjoškolski program proširio se i na suvremeni ples. U nominaciji za nagradu Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga izrijekom stoji da je škola tada uz školu Ane Maletić postala druga srednja škola suvremenog plesa u Hrvatskoj, te prva koja izvodi obrazovni program za zanimanje scenski plesač. To nije mala činjenica, ona se s vremenom naravno i promijenila, niti smo mi danas samo jedna od dvije srednje plesne škole za suvremeni ples, niti smo jedina škola koja izvodi taj obrazovni program, ali jesmo škola koja je autor tog obrazovnog programa i u trenutku kada smo ga počeli izvoditi stvarno smo bili druga srednja škola suvremenog plesa u državi. To znači da Velika Gorica nije tada dobila samo još jedan školski smjer, nego je postala jedno od rijetkih mjesta u Hrvatskoj u kojem se ozbiljno umjetničko obrazovanje za suvremeni ples moglo sustavno živjeti. Ali i tu treba ići dalje od etikete. Program scenski plesač nije važan samo zato što zvuči posebno. Važan je zato što predstavlja obrazovni put u kojem učenik prolazi kroz tehniku, scensku praksu, koreografski rad, suradnju, javnu izvedbu i postupno sazrijevanje prema profesionalnijem odnosu prema izvedbenoj umjetnosti. Naši novi kurikulumi pokazuju da taj sustav nije ostao na osnovnoj jezgri, nego se širi. U njima se pojavljuju sadržaji poput pripreme tijela i prevencije ozljeda, commercial dance, organizacije u plesu, koreografske kompozicije i glasovira za plesače. Sam taj raspon dovoljno govori da škola ples ne shvaća površno, nego kao ozbiljnu umjetničku i pedagošku disciplinu. Jednako je važno što se vidi da plesni dio škole nije reduciran na završnu godišnju predstavu. Tu su božićne i završne predstave, predstave maturanata, plesni ansambl srednje škole, radionice, animacijske predstave za osnovne škole, tjedan čitanja, perspektive u plesu, introspekcije, plesni maraton, plesna tikava, gostovanja i suradnje. Drugim riječima, riječ je o razrađenom pedagoškom i umjetničkom sustavu. I upravo zato mislim da se o plesnom dijelu škole mora govoriti ravnopravno s glazbenim, a ne kao simpatičnom dodatku. Tu dolazimo i do šire teže ovog mojeg predavanja. Umjetnička škola Franje Lučića nije važna samo zato što ima mnogo učenika ili zato što ima mnogo nastupa. Važna je zato što u jednoj sredini uspijeva povezati dvije kompleksne umjetničke discipline i pretvoriti ih u stabilan sustav javnog rada. To je rijetko i to je kulturno važno. Upravo se iz toga otvara i pitanje škola kao kulturne ustanove grada. Ne bih rekao da ona samo sudjeluje u kulturnom životu Velike Gorice. To bi bilo možda premalo. Točnije je reći da je ona jedan od njegovih stalnih nositelja.
Kada pogledamo javnu djelatnost škole kroz godine, vidi se ustaljen obrazac. Jedan dio tog ritma odvija se u samoj školi, kroz dvoranu škole i kroz dodijeljene produkcije. Drugi dio odvija se u gradskim prostorima, u Galženici, dvorani Gorica, muzeju Turopolja i drugim javnim okvirima. Treći dio izlazi izvan naše lokalne sredine u širi kulturni prostor. Tu nastupaju partnerstva s Hrvatskom glazbenom mladeži, konceptom dvoranom Vatroslava Lisinskog i Zagrebačkom filharmonijom. To je ono što smo ranije označili kao 3 koncentrična kruga javnog djelovanja škole, školski, gradski i širi kulturni. Vrijedi to možda i malo prizemljiti. Kada govorimo o koncertu u Galženici, o večeri pjevača u muzeju, o Čelovinu, o Pahu za rođendan, o božićnoj ili završnoj predstavi plesnog odjela, ne govorimo samo o nizu događaja. Govorimo o tome da jedan grad iz godine u godinu dobiva kulturni sadržaj koji raste iz vlastite škole. To je za grad, ja mislim, iznimno važno, jer grad ne čine samo njegove zgrade, ulice i institucije, nego i ritmovi javnog života koji se u njima uspostavljaju. To se dobro vidi i u suradnjama koje škole ostvaruju izvan užeg gradskog prostora. Sudjelovanje u projektima Hrvatske glazbene mladeži, suradnje s konceptom dvoranom Vatroslava Lisinskog i Zagrebačkom filharmonijom, osobito u programima za mladu publiku, pokazuju da škola nije prepoznata samo lokalno. To je važno i za glazbeni i za plesni dio, jer takvi projekti učenike uvode u drugčije izvedbene okvire, drugčije produkcijske zahtjeve i u širi kulturni ekosustav. Kada učenik škole sudjeluje u takvom projektu, on ne dobiva samo još jedan nastup, dobiva iskustvo rada u većem umjetničkom sustavu. Istodobno, upravo ovaj naš lokalni ritam ostaje nezamjenjiv. Škola javno diše kroz godine, božićni blokovi, dani škole, završni koncerti i predstave, tematski programi, nastupi u muzeju Turopolje i dvorani Gorice, sve to zajedno oblikuje kulturni kalendar grada. Mislim da je važno upravo tako to reći. Škola ne reagira samo na već postojeći kulturni kalendar, nego ga i sama stvara. To je jedna od glavnih oznaka kulturne ustanove. Zbog toga i naš treći glazbeni blok koji slijedi ne treba slušati samo kao nastavak programa, nego i kao dokaz jednog višeg stupnja zrelosti. U njemu slušamo učenike starijih razreda uz jedan izuzetak, mlađeg učenika koji je zamijenio mjesta sa našom Helenom Katarević koja zbog bolesti molimo da nastupa u početku. Dakle, rad na razini na kojoj se već vrlo jasno prepoznaje individualni izvođački profili, samostalnost i odgovornost. I krenimo dakle na treći glazbeni blok. Ono prvo što ćemo čuti, biti će naš mladi trubač, koji je ovdje uskočio na mjesto starije kolegice, Petar Stašić, koji će nam uz pratnju profesorice Nore Mamić izvesti dvije skladbe. I to će biti skladba, Mladinova skladba, samo da ga nađem, evo ga Leptir, i nakon toga skladba The Technician Raimonda Milforda Andersona. Dakle, Petar Stašić truba, učenik drugog razreda osnovne glazbene škole, uz Noru Mamić na klavirom, a njegov nastavnik je profesor Tomislav Špoljar.
Nakon Petra Stašića, 3 stavke iz suite zimske skice Anatolija Kusjakova i izvješća je Tomislav Stanišić, harmonikaš, učenik 4. razreda srednje škole u klasi profesora Igora Jubica. I stavci su Sjeverni vjetar, Bilina, ruska legenda i Proljetne svetlove.
Nakon ovoga glazbenog bloka dobro je prijeći na jednu temu koja možda i najbolje pokazuje kako naša škola izlazi iz okvira redovite nastave i postaje stvarni kulturni proizvođač grada i šire sredine. Pri tome mislim na projekte. U projektima škole ne treba govoriti kao o simpatičnim epizodama između redovne nastave i završnih koncerta. Ovdje ih je promatrati kao razvojnu liniju. Kada se tako pogledaju, vidi se i kako je škola tijekom godina sazrijevala u svoju javnu ulozi, kako je rasla njezina produkcijska sigurnost, kako je učila spajati odjele i kako je postupno prelazila iz interpretacije u stvaralaštvo. Naš prvi veliki projekt Queen, jedan je od prvih velikih primjera takvog javnog iskoraka. Nije važan samo zato što se oslonio na široko prepoznatljiv repertoar, nego zato što je pokazao da škola može izići iz užeg školskog formata i proizvesti veliki javno vidljiv događaj. Nije to bio tek koncert s nekoliko obrada poznatih pjesama rock grupe, nego složena božićna produkcija. U programu su sudjelovali Zbor osnovne škole, Puhački orkestar DVD-a Velika Gorica, komorno trio u obradi pjesme Love of My Life, vokalna solistica Sabina Špoljar, učenica naše škole u to vrijeme, mješoviti zbor, Puhački orkestar i bend nastavnika, a središnja umjetnička figura projekta bila je nastavnica violončela Teatra Čulić-Rada. U knjižici izrijekom označena kao inicijatorica projekta. Već sam taj sastav sudionika govori dovoljno. Škola je ovdje pokazala da može okupiti više sastava, više generacije i više partnerskih točaka u jednom velikom, javno prepoznatljivom programu. Projekt je imao i dodatnu lokalnu težinu. Tu knjižica jasno pokazuje da je u njemu važno ulogu Puhački orkestar DVD-a Velika Gorica, a uz napomenu da učenici škole čine okosnicu njegova sastava. To mi se čini važno naglasiti jer pokazuje nešto više od jednokratne suradnje. Pokazuje da škola i gradske udruge ne stoje u odvojenim svijetovima, nego da se u stvarnom kulturnom životu Velike Gorice njihovi ljudi i njihovi ansambli preklapaju. U tom smislu, Queen nije bio samo uspješan koncertni nastup, bio je znak da škola može proizvesti događaje koji istodobno pripada njoj i gradu. Tu vrijedi dodati i jednu malu, finu, ali važnu ljudsku crtu. U istoj toj knjižici Sabina Špoljar govori da je projekt bio važan zbog ljubavi prema rock glazbi i samom bendu Queen, a nastavnici iz benda nastavnika u njemu ne djeluju kao dekoracija, nego kao pravi glazbeni partneri učenicima. Time je projekt bio ne samo produkcijski velik, nego i pedagoški smislen. Škola je tu otvorila prostor kojem se učenik nije našao samo u ulozi izvršitelja, nego u mnogo širem i življem umjetničkom okviru. Sljedeći projekt Pink Floyd bio je važan korak dalje. Ako je Queen pokazao javni produkcijski kapacitet, Pink Floyd je pokazao nešto što je za identitet škole možda još važnije. Sposobnost da stvarno poveže glazbeni i plesni odjel u zajedničkoj produkciji. Program iz 2018. godine to potvrđuje, u njemu sudjeluju budački sastav i bend nastavnika, saksofonisti, saksofonski solist na saksofonu, Rafael Lasić, više skupina učenika kao vokalnih ili scenskih solista, te niz koreografiranih točaka uz glazbu Pink Floyda s koreografijama Katarine Rilović, Ane Veser-Križa i Jasne Čižmek-Tarbuk i Mije Zalog, nastavnica škole. To više nije bio projekt s malo plesa, nego istinska zajednička produkcija škole kao cjelina. Posebno je važan i repertoarni izbor. Tu su bili Shine on You Crazy Diamond, Another Brick in the Wall, High Hopes, A Great Day for Freedom i Coming Back to Life. Dakle, glazba koja sama po sebi nosi veću emocionalnu i dramaturšku širinu, a završna koreografirana točka poseže i prema drugom rock repertoaru. To znači da Pink Floyd nije bio samo naslov radi naslova, nego pokušaj da se stvori veći scenski zvuk u kojem glazba, pokret i izvedbena atmosfera djeluju kao jedna cjelina. Prvo zato taj projekt treba nazvati prijelomnim. On pokazuje da umjetnička škola nije samo glazbena ustanova s plesom sa strane, nego doista dvostruka umjetnička ustanova koja svoje dvije grane može povezati u jednu javnu činu. Projekt Hanava Sakura, ponovno inicijativa profesorice Čević-Rada, ima drugačiju narav i upravo zato je vrlo važno. Ovdje škola ne pokazuje svoju produkcijsku snagu, nego nešto drugo, razumijevanje umjetnosti kao jezika solidarnosti. No prije toga treba kratko objasniti što je originalna pjesma bila. Hanava Saku ili Flowers Will Bloom, ili Ti cvijeće će cvjetati, nastala je 2012. godine u Japanu kao potporna i rekonstrukcijska pjesma u produkciji nacionalne japanske televizijske kuće NHK nakon katastrofalnog potresa i tsunamija 2011. godine. Tekst je napisao Shunji Iwai, glazbu Yoko Kanno, a pjesma je ubrzo postala jedan od najprepoznatljivijih japanskih glazbenih simbola nade i obnove. Emitirana je godinama, dobila je brojne nove i višejezične verzije i prerasla čisto nacionalni okvir.
Kada je škola posegnula za tom pjesmom, zahvaljujući poznanstvu profesorice Krčević-Rabada sa jednom gospodom iz Japana koja živi ovdje, nije posegnula samo za lijepom melodijom, nego za djelom koje već nosilo snažnu javnu i humanitarnu simboliku kao znakom podrške Sisku i Petrinji nakon potresa. Upravo zato školska izvedba nije bila samo lijepa gesta, bila to odluka da se umjetnošću odgovori na društvenu traumu. A dodatnu težinu cijele priče daje činjenica da je odjek projekta bio takav da je japanska kuća NHK došla snimiti prilog o izvedbi i o školi. To je rijedak primjer da jedan školski umjetnički čin istodobno bude i lokalno smislen i međunarodno prepoznat. Vini Pink Floyd govori o produkcijskoj energiji, Hanabasaku govori o etičkoj i društvenoj dimenziji škole. Najnoviji Mojoj Nani pokazuje novu fazu razvoja škole. Tu više nije riječ samo o interpretaciji već postojećeg repertoara, nego o nastanku novoga interdisciplinarnog dijela. U tom su programu spojeni poezija ugljenske poetese Senke Bračić, likovni rad Stjepana Perkovića, slikara koji je invalid i slikar nogom. Skladateljski rad učenika škole Mihajla Jaroša, Nikole Čunčića i Tina Vikana Kenetrića, te ples i scenska izvedba. To je u ovom slučaju važno naglasiti. U ovakvom programu škola više nije samo mjesto na kojem se tuđa djela uče i izvode, nego mjesto na kojem nastaje novi umjetnički sadržaj. Upravo zato Mojoj Nani ne treba prikazati kao još jednu školsku točku, nego kao jedan od jačih dokaza da je škola živa kulturna ustanova, a ne samo obrazovna infrastruktura. Kada tim projektima pridodamo i već ranije spomenuti Lučić 50, dobivamo vrlo jasan razvojni niz. Queen nam je pokazao javni produkcijski iskorak, Pink Floyd stvarnu integraciju glazbenog i plesnog odjela, Hanabasaku umjetnost solidarnosti i javnog odgovora na nesreću. Lučić 50 pokazuje školu kao tumača vlastite baštine. Mojoj Nani pokazuje nam školu kao mjesto nastanka novoga interdisciplinarnog dijela. Čini mi se da je to jedan od najuvjerljivijih mogućih dokaza da naša škola ne prenosi samo znanje, nego stvara događaje, gradi suradnje i pretvara umjetnost u stvaran javni čin. Prije nego što krenem dalje, ja bih vam pustio Hanabasaku, video koji je nastao u produkciji škole i to u vremenu nakon potresa i ne samo nakon potresa, nego u vremenu naravno korone. Tako da je video sniman u kućnim uvjetima i sastavljen od niza videa koji su snimljeni, vidjet ćete kako.
starije učenike škole kako gledaju sebe u doba kad su bili puno mlađi, puno manji i snimali taj video. No, kad je reč o nekadašnjim učenicima škole, važno je istaknuti da među njima nalazimo različite, ali ozbiljne profesionalne puteve. Dovoljno je spomenuti pijaniste Krešimira Starčevića, koji ste malo prije imali prilike čuti, i Tibora Naglića, violinista Antuna Stašića, sjedi tu među vama, pjevačice Luciju Ercegovac i Josipu Gvozdanić, te Mirelu Buberger Karlo, danas ravnateljicu glazbenog učilišta Eli Bašić. A iz širega javnog prostora vrijedno je sažeto spomenuti i Željka Ovdeka Žaka, Ivanu Banfić i Gorana Kovačića. Taj raspon pokazuje da škola ne ostavlja trag samo u jednoj uskoj umjetničkoj niši, nego u različitim područjima glazbenog i kulturnog života. Ovdje treba zadržati jednu važnu mjeru. Škola ne ostavlja trag samo ovdje gdje su karijere medijski vidljive. Ona ga ostavlja i ovdje gdje se znanje vraća u sustav, u nastavu, u vođenje drugih ustanova i u tihi profesionalni kontinuitet. Upravo zato je važno spomenuti i one putove koji ne vode samo na pozornicu, nego i natrag u obrazovanje. U tome smislu primjer kolegice Mirele Buberger Karlo, dobar primjer, ona je danas ravnateljica glazbenog učilišta Eli Bašić, ali isto tako i primjer čitavog niza naših nekadašnjih učenika koji su danas nastavnici bilo naše, bilo nekih drugih škola. Ja ih neću sada poimence spominjati jer ih nema malo, ali na taj način je škola ugradila svoj trag i u hrvatski obrazovni sustav. Ovdje je u prigodi važno sažeto, ali jasno, odati priznanje dvojice mojih prethodnika, Zoranu Kraješiću i Tomislavu Kupiću. Ne samo zato što su školu vodili prije mene, nego zato što su izgradili glavne osnove na kojima škola danas počiva. Osamostaljavanje ustanove, otvaranje programa plesa, srednjeg glazbenog obrazovanja i na posljedku srednjeg plesnog obrazovanja. Današnji profil škole nije nastao sam od sebe, nego je rezultat rada ljudi koji su znali gledati unaprijed. Prije završnog dijela ja bih pogledao još jedan video isječak, ukoliko se vi slažete, jer smo vidim sa vremenom može nije problem. Dakle, ovdje ovaj put se ne radi o općem prikazu plesnog odjela, nego o primjeru suvremenog interdisciplinarnog i autorskog rada škole. I to je onaj spomenuti već pronađemo. Spomenuti video vlog sa opet našeg dana škole, Moje nade. More je mirno, nema vala. Moju zlato
Drugi videoblog pokazuje nam školu, odnosno treći, ispričavam se, kao mjesto obrazovanja i izvedbe, nego i kao mjesto nastanka novog umjetničkog. Na kraju treba otvoreno reći jedno pitanje koje nije ugodno, ali ga ne bi bilo pošteno zaobići. Razvoj škole je jak, opseg rada je velik, programi su razgranati, javna djelatnost bogata, projekti su sve složeni. U proteklih 50 godina njezini su učenici i nastavnici osvojili više od 400 nagrada, diploma i priznanja u gotovo svim disciplinama koje škola podučava. Ali prostorno pitanje nije nestalo. Ono više nije tehnička neugodnost, ni usputna organizacijska smetnja. Ono je razvojno pitanje koje odlučuje o dosegu budućeg umjetničkog obrazovanja u Velikoj Gorici. Ustanova naše veličine s gotovo 500 učenika s osnovnim i srednjim glazbenim obrazovanjem, s predškolskim, osnovnim i srednjim plesnim programima, s ansamblima, produkcijama, javnim nastupima i programom Stenski plesač ne može se dugoročno oslanjati samo na snalaženje. Kada se škola mora stalno prilagođavati prostoru koji više ne prati njezin stvarni razvoj, tada se polako počinje usporavati i njezin budući doseg. To nije pitanje komfora, to je pitanje uvjeta rada, kvalitete nastave, mogućnosti razvoja novih programa i napokon pitanja koliko ozbiljno jedna sredina doista misli ono što govori o važnosti umjetničkog obrazovanja. To ne govorim kao pritužbu, takav ton bio bi i neplodan i neprimjeran. Govorim to kao činjenicu o budućnosti škole. Ako ozbiljno držimo do umjetničkog obrazovanja, onda moramo ozbiljno držati i do uvjeta u kojima se ono odvija. To vrijedi jednako za učionice, dvorane, kabinetsku nastavu, ansamble, plesni rad i javne produkcije. Jedna škola može neko vrijeme mnogo toga nadoknaditi entuzijazmom, improvizacijom i dobrom voljom svojih ljudi, ali nijedna ustanova ne smije dugoročno počivati samo na to. Upravo zato pitanje prostora nije odvojeno od svega što sam već razgovorio. Ono je s time organski povezano. Povezano je s činjenicom da škola ima gotovo 500 učenika. Povezano je s time da izvodi glazbenu umjetnost na 2 i plesnu umjetnost na 3 razine. Povezano je s time da ima program Scenski plesač koji po svojoj naravi traže prostorne uvjete različite od onih koje traži klasična učionička nastava. Povezano je s time da škola kontinuirano javno djeluje i da iz godine u godinu proizvodi kulturni sadržaj za grad. Drugim riječima, prostor nije tehnička fusnota, on je materijalni okvir onoga što škola jest i što bi još mogla postati. Tu se na prirodan način vraćamo i Matici Hrvatskoj. Zahvaljujem vam na prilici da se o školi govori upravo ovdje. Mislim da je to dobro i prirodno mjesto za takav razgovor. Između škole i Matice postoji stvarna bliskost. Ne formalna, nego sadržajna. Obje svaka na svoj način rade na srodnom poslu, da kultura ne ostane ni privatna ni usputna, nego živa, zahtjevna i javno prisutna. Jedna to čini ponajprije kroz odgoj i obrazovanje, druga kroz čuvanje i razvijanje kulturne i nacionalne svijesti, kroz javni govor, nakladništvo, susrete i kulturne programe. Zbog toga vjerujem da između škole i Matice postoji i prirodan prostor budućih suradnja. Te suradnje ne moraju biti spektakularne da bi bile važne. Dovoljno je da budu stvarne, mogu se ticati predavanja, razgovora, predstavljanja projekata, susreta s učenicima, glazbenih i plesnih programa, lokalne kulturne memorije ili nekih budućih zajedničkih inicijativa koje će tek nastati. Bitno je samo da se između dvije ustanova koje već pripadaju istom kulturnom prostoru uspostavlja trajni dijalog. Mislim da bi to bilo korisno i za školu i za Maticu, a najviše za kulturni život. Kad bih večeras sve rečeno morao svesti na jednu jedinu misao, rekao bih ovo: umjetnička škola Franje Lučića važna je zato što u jednom gradu ne čuva samo nastavu glazbe i plesa, nego prostor ozbiljnog rada, kulturnog kontinuiteta i živoga javnog umjetničkog života. Ona je važna i našim učenicima jer ih odgaja kroz disciplinu, rad i susret s visokim vjerama umjetnosti. Važna je roditeljima jer njihovoj djeci pruža iskustvo koje nadilazi puko stjecanje vještine. Važna je nastavnicima jer im daje okvir u kojem se znanje i predanost mogu pretvarati u stvarni obrazovni i umjetnički rezultat. Važna je gradu jer stalno proizvodi kulturni sadržaj i buduću publiku. Važna je i šire jer je osobito u području suvremenog plesa i programa Stenski plesač imala stvarnu ulogu u razvoju hrvatskog umjetničkog školstva. Ali važna je i zbog još nečega. Važna je zato što pokazuje da se umjetničko obrazovanje i danas može živjeti ozbiljno, bez pompe, a ipak s unutarnjom čvrstoćom, sa sviješću o baštini i s pogledom unaprijed. U tome je po mom sudu njezina dublja vrijednost i zato o njoj vrijedi govoriti, ne samo kada slavimo obljetnice ili kada se hvalimo uspjesima, nego i onda kada pokušavamo razumjeti kakvu kulturu želimo u gradu u kojem živimo. Na tome treba zahvaliti mnogim. Prethodnicima koji su školu gradili, nastavnicima koji je svakodnevno nose, učenicima koji joj daju lice, roditeljima koji podupiru često zahtjevan put svoje djece, partnerima bez koje dio tih djelatnosti ne bi bio moguć,
te gradu koji je tijekom godina znao prepoznati da takva ustanova ima smisla. Za sam završetak, večeras smo ostavili malo drugačiju točku od ovih prethodnih. Ne zato da bismo izlazili iz školske logike, nego upravo zato da pokažemo njezinu širinu. Ovu su točku učenici pripremili kao rezultat jazz improvizacije, fakultativnog predmeta osnova jazz improvizacije koju podučava naš profesor Marko Berković u srednjoj školi. Ona je stoga dobar i prirodan završetak večerašnjeg programa jer pokazuje da škola uz čvrst temelj ozbiljne glazbe otvara prostor i za samostalniji, stvaralački i stilski drugčiji rad učenika. U tome se na kraju vidi jedna od najboljih strana škola. Ona ne živi samo od tradicije, nego stalno pokušava razvijati nove slojeve vlastitog identiteta. Hvala vam. Nastupaju nam Dorijan Liga-Kelentrić na violini, Stefan Georgijev na trubi, Tomislav Stanišić na harmonici i Tin Liga-Kelentrić za trubu.
dečki su dali završnu riječ bolje nego što bi ja to znao. Zahvaljujem na ovako kompletnom predstavljanju.